Evo mene opet nakon dužeg vremena, rezat ćemo breskvu koju smo već rezali, čisto da vidite kako izgleda razvoj tak jednog stabla iz godine u godinu. Ovo je breskva vinogradarka, to su one breskve koje dozrijevaju na jesen u 9. mjesecu i jako su otporne na bolesti. Mogu se uzgajati u više oblika, ovo je jedan od najtradicionalnijih, to je oblik vaze ili mi velimo još kotlasti oblik, gdje se makne grana na sredini, nema ona jedan srednji vrh, nego se taj vrh odreže i sad, evo ovdje recimo imate 4 grane, to je krenu sa 2, pa se grana na opet 2, pa opet 2 i sredina ostaje cijelo vrijeme prazna i u biti kod rezidbe je najbitnije da se ta sredina održava praznom i da se malo mlade grane prorijede, da ih nema previše, čisto da nije to pregusto. Evo, pa možemo krenuti sa rezidbom. Ono što ja uvijek radim kod svih voćaka, kao i u svim videima, uvijek tak pričam, uvijek se reže sve što je bolesno, sve što je suho i sve što se križa ili u ovom slučaju raste iz ovih grana koje su nagnute natrag prema unutrašnjosti krošnje. Evo, to bi recimo bila, znači cijela ova tu unutrašnjost, ovo tu, ugodno odstraniti sve ove male grančice koje su počele prema unutra, sve može van. Ali u svakom slučaju uvijek krenite sa suhim i bolesnim, jer prije nego ih uklonite nikad ne znate koliko ih zapravo ima, pa da onda ne odrežete neke grane koje mislite da su višak, a zapravo dok odrežete sve suhe grane, baš bi te grane trebali. Za početak samo da ponovimo opet osnove kod rezidbe. Ovo je grančica koja je narasla prošle godine i takve grančice na breskvi rode plodove. Uvijek su pupovi po grupicama od 3 pupa, jedan na sredini je šiljasti, to će biti lisni pup, odnosno pup iz kojeg će narasti grančica, a ovi dva sa strane će biti cvjetovi sad na proljeće. Svaki taj jedan okrugli pup će biti po jedan cvijet na breskovi i potencijalno jedna breskova. Sve te male kratke grančice koje imaju svega par centimetara, to samo uklonite do kraja jer one onak ne daju neke kvalitetne plodove. To sve može van. I ovi recimo ovak grmovi, to svakako treba prorijediti. Kod breskve su uvijek najbolje za plodove grančice, poput ovih tu na početku koje smo gledali, koje nisu prebujne, nisu prekržljave i lijepo su razvijene, lijepo se vide pupovi i takve će vam dati najkvalitetnije plodove. Kod grana uvijek gledate, ovo je recimo sad starija grana, pa ide prema sve mlađim, uvijek se grana sve više i više. I nekako na kraju treba biti imati, ako je ona ko vaza, pa idu te glavne grane i onda ti vrhovi idu ko ruke, nekako tako je zamislite recimo. Da su ovak grane i onda sve prema manjima i te male na kraju rode plodove. Za početak čistimo ovu sredinu. Uklanja se uglavnom sve, ali opet ovisi. Recimo ako je breskva otišla previsoko pa je hoćete spustiti, onda možda možete pustiti neku granu koja je taman na dobroj poziciji, pa da kasnije nadomjestite. Tipa da hoću skratiti ovu tu veliku granu, onda bi ovo ovdje pustio da se razvija dalje i možda sljedeće godine ili možda čak i ove veliko uklonio i pustio da se tu napravi nova krošnja. Za sad to neću, pa samo mičem sve te grane koje idu prema sredini da se to lijepo počisti. Evo ovako. Ovo gore također. Kod breskve nije čak ni problem ako ostavljate neke grane onda kasnije koje su ovak jako uspravne, jer možete vidjeti da su tu cvjetni pupovi koji će imati plodove i ti plodovi će granu svakako saviti prema dolje. Evo, ovo je prema dolje već sad i osjenije. To ću, neću čak cijelo možda ukloniti, nego ću samo ovaj donji dio. Makar po pravilu bi išla i cijela, ali mislim da tu ima dovoljno prostora da se ta grana razvije. Ovdje vidimo dobar primjer gdje je jedna grana iznad druge i u takvom slučaju uvijek jedna grana mora ići, jer će u suprotnom gornja grana uvijek zasjeniti donju i onak se neće toliko dobro razvijeti. A koja to odlučite sami, ovisi o rasporedu u usporedbi s drugim granama i svemu, da je sve nekako na lijepom razmaku. Tu mislim da ću ja ukloniti
malo ću skratiti donju i gornju ću ukloniti, evo ovako, da se tu prorijedi. Nema tu nikad baš sad nekog čvrstog pravila kod rezidbe, više ako neka umjetnost i trebate procijeniti. Nikad nije, dok ste baš na stablu, sve točno po pravilima kao što je nacrtano u knjizi. Ova breskva je dosta otišla i prema vrhu u biti. I vidite da je cijeli taj dio dosta goli, a gore je jako zagusnuto. Pa ću probati sad to malo prorijediti i dolje ostaviti grane koje su na dobroj poziciji da bi se one malo više razvile. A gore čim više to prorijediti da svjetlo dođe dolje i da se te grane mogu lijepo razvijeti. Dok gledate koju granu bi uklonili, ja si uvijek pomažem tako da razmišljam ako iz tog pupa naraste nova grana, kako će to izgledati sad sljedeće godine, to jest ove godine u vegetaciji. I ako mislite da će dok to sve skupa naraste biti pregusto, onda morate nešto ukloniti. I kod breskve najviše gledamo na to da napravimo što veći broj tih mladica koje nisu ni prebujne ni preslabe sa rastom od prošle godine. I onda se na tim granama razvijaju najbolji plodovi. I ja gledam nekako da možda nije nagušće na nekih 10 do 15 cm od jedne grane do druge grane. Sad recimo ovdje. Ovo je baš cijeli grm. Jesu onak malo ljepše raspoređene. Ono što bi ja tu napravio je da bi maknuo sve te male grančice i ostavio samo 3 najjače. Evo ga, tako nešto. Ovo je s donje strane, tako da to će biti u sjeni, pa nema smisla ostavljati. Ovo je sve prema unutra. Ove tu su prejake, imamo 2 jake grane koje će zasjeniti sve to ostalo, pogotovo dok svi ovi pupovi potjeraju, pa to treba odrezati jer će inače breskva ići sam prema više i onda na jednoj razini će se zaustaviti i samo će stablo u biti prestati toliko tjerati mlade grane i jako brzo će ostarnuti. To je baš breskove karakteristično da ako je ne režete, stablo puno brže stari i puno brže umire na kraju. A kak je više režete, tak više tjera mladice. Mislim da je jedna od najboljih voćaka za početnike za naučiti rezati jer ona stvarno raste jako puno i svake godine trebate odrezati pa čak do 75% svih grana. Te su preslabe. Ove sve malecke, to sve može van. Tu ima nešto i suhoga. Ovo može. Ovo je prema unutra, ovo je baš prema unutra. Tu ću donji dio maknuti. Onda je tu. Ovo je sve pregusto. Možda maksimalno ovako to. Van. Evo ga. Isto. Tu može ovo na drugu stranu. Ovo je tu višak. Ovo se već sad gura u drugu granu. To je sve
premalo. Opa. Ovako. I sad ovo ću tu svakako ukloniti. Je jako lijepa grana, ali je isto tako jako uspravna i jako bujna. I da je ostavimo, ona će jednostavno nadvladati cijeli taj dio i zasjeniti i samo će ona rasti. Tako da to svakako van, ako ne želite da ona raste previše. Tu. Sve ove grane što su uspravne. Su opet, ne, ovo čak sve. I di ću sad tu, ovako. To. Ako su grane uspravne, ali su ovak slabašne, poput ovih tu, to su one grane, kako sam i prije rekao, kod kojih nije problem, jer će roditi i to će se sve lijepo savinuti, samo prorijedite da nisu baš preguste i to je dosta. Ovo može. Dobar primjer di su jedne grane na drugima. Imate ovdje 3 ove donje, pa 3 na gornjoj. Sad to može ostati i svečak, ali ih treba malo skratiti i treba napraviti tako da je gornji dio mora biti svakako rijeđi i sve grane trebaju biti kraće, kao da je piramidasti oblik. Uvijek donji dio mora biti širi. Sad je ovaj dio jako bujan, ovaj je slab. Znači da će ovaj cijeli gornji dio zasjeniti sve ovo dolje i neće se ništa moći razvijati. A sad ako mi ovo odrežemo baš jako i samo tu stavimo neš malo par grančica, onda će možda ovo biti ok, ali svakako treba jako skratiti. Recimo, bilo to od ovoga. Znam da to izgleda dosta drastično, ali kod breskve to nije problem. I evo recimo na ovoj grančici da uzmemo da će svaki taj cvijet potencijalno dati plod i onda ćete taj plod na kraju prorijediti da možda na svaki 10 cm ostane plod i već ovo može dati znači 1, 2, 3, 4 breskove. Već ovakva grančica. Pa onda tu 2, pa tu 3, pa tu 3 i to je za tu granu skroz dosta. Tu možemo taj donji dio ovako. Kod breskve uvijek pokušavate taj dio koji se svake godine sve više izdužuje da ga ostavite. Uvijek krećete kod jedne lijepe grane koje dalje prema osnovi te stare grane. Znači ovo makar je tu sve to lijepo, neću ostavljati sve, nego bi ja tu ostavio, evo ova je jako lijepa, ali mi je malo prenisko, tako da ću čak rezati do ove tu. Pa će to biti novi vrh koji će se dalje razvijati. Ovdje možemo to napraviti ovako, da nam ovo ostane. Mala ova može ostati van, ovo je prema dolje, pa mora van. Ovo je sve malecko. Ovo je ok. Ovo je baš lijepa, sa debelim pupovima. Ovako.
to skratiti skroz. Ćemo tu maknuti. Uvijek sami procijenite. Svaka grana dok je tu gore na vrhu u jednom trenu, dok je prekratka, onda jednostavno treba zamijeniti mlađom granom i ukloniti tu prebujnu, prestaru granu skroz i da se krošnja lijepo obnovi. Ovo što ja sad pokazujem nije to sad neki baš ultra profesionalni način rezidbe za voćnjake, gdje se to stvarno radi jako intenzivno, ali je dosta jednostavan način rezidbe i stvarno mogu reći da funkcionira i svake godine jako lijepo rode breskve. Znači, biti jedino zbog čega možda ne rode je ako dođe do mraza, ali zato uvijek i ostavim ovak malo više grana, pa se onda još kasnije to može malo prorijediti i višak ukloniti i čak dok su i plodovi gore, da u svakom slučaju nešto ostane, ako nešto i pomrzne, ali opet nekad bude mraz toliki da jednostavno nema ničeg. Mada nije sad zadnje godine bilo tak nekih ekstrema, barem ne ovdje. Tu mi je u biti plan da ova grana preuzme na kraju sve skupa, da se to više usmjeri u onom ovdje. Tu mi je u biti plan da ova grana tu sve preuzme, da se malo zjače i da onda cijeli taj tu vrh maknemo, makar to bi mogli i ove godine napraviti, ali neću još jer hoću dobiti neke plodove. Tu mičem taj vrh da se oslobodi. Ovo neću, ajde, ovo ću ovdje. Ovo je još sve nekako gusto. Ovako. I sve te male. Ova breskva je još uvijek dosta gusta i još će tu trebati ukloniti dosta tih grana. Ja nekad onak napravim tu prvu rezidbu gdje uklonim glavninu grana koje znam da trebaju van, ali onda kasnije se malo naviknete da možda ipak ne fali toliko grana i da se to još može prorijediti. Zato jer kod breskve stvarno treba jako puno ukloniti. I sad računajte da svaka od tih grana će potjerati, ne znam sad koliko, ali potjerat će puno grana sa sebe i to će se jako zgusnuti. Sada ova potjera 5 grana, pa ova 5 grana, pa ova 5 grana. Možete si zamisliti kako će to ljeti sve skupa izgledati. Tako da ja mislim da na tu količinu vjerojatno pa barem još 1/3 do 1/2 tih grana će se ili skratiti ili ukloniti skroz. Pogotovo onaj vrh tamo recimo gore, evo, ovaj tu dio, tu bi jako puno moralo ići van. Sad je početak 2. mjeseca i može se početi sa rezidbom, čim je vrijeme malo ljepše i možete rezati i baš oni U biti čim je vrijeme ljepše i može se krenuti s rezidbom i najgori dio, najhladniji dio zime je prošao, možete krenuti, ali opet nikad ne znate da li će biti mraz i onda se kod breskve to može napraviti tako da ako je mraz i jako puno pomrzne, onda ostavite jako puno nekih grana koje biste inače uklonili, ali ipak na kraju krajeva je svima cilj da od tih voćaka imamo plodove, a ne da su ukrasne i lijepo porezane. Ovo je drugo stablo.
Nećemo. To možemo skratiti više, čak ovdje. Mada.